Nogometaši graničara iz Stupničkih kuta nakon 3 godine igranja u 3. županijskoj vratili su se u 2. ligu, ali skupinu C, u koju ih je svrstala nova reorganizacija natjecanja. Za momčad iz Stupničkih kuta ovo je bila uspješna jesenska polusezona, nakon koje su završili na 2. mjestu s 3 boda iza vodeće Šokadije i Šumeća. U 10 utakmica imaju 7 pobjeda, 2 neodlučene i samo 1 poraz, uz gol razliku od 23 postignuta i 10 primljenih pogodaka. Bili smo prvi u ligi koja nije nastavljena u proljeće, jel? I sad smo jesenas nastavili sa ekipom, istom, nema tu šta, i onda smo postigli to što jesmo, 2. mjesto, 3 boda iza Šokade i Šumeća, i tu smo sad, čekamo nastavak. U Stupničkim kutima pogotovo mogu žaliti za gostujućim utakmicama u Kaniži i Jakačini Maloj, koja svoje domaće susrete igra u Starom Slatniku. Na obje spomenute utakmice nogometaši graničara imali su vodstvo, ali su se na kraju morali zadovoljiti s bodom. Slično je moglo biti i u derbiju u Šumeću, u kojem kod 0-0 nisu realizirali kazneni udarac, a onda je Šokadija taj promašaj kaznila i postigla pogodak za pobjedu sa 1-0. Kasnije će se pokazati da je ta utakmica ljubičastima iz Šumeća donijela naslov jesenskog prvaka, dok je taj jedini poraz u polusezoni graničara koštao 1. mjesta. Dosta dobro smo igrali nogomet, to je najbitnije. Ali možemo se popraviti šta dolazi kod toga. Vodimo u Kanđi 2-0 i onda dođe do pada koncentracije i dobijamo pred kraj utakmice 2 gola. U Jakačini vodimo isto, dobijemo gol i opet nerješeno. A protivnik, kad igraš tako s protivnicima, ako si ti bliže vrhu, a oni su malo iza tebe ili malo manje, dosta bodova zaostaju, onda oni grizu. Grizu protiv tebe, a to je dobro, to je sport. Recimo Šumeć. Tamo smo bili stvarno, igrali smo super, imali smo dobre šanse. Nažalost, nismo iskoristili taj kazneni udarac. To mi je žao jer je bilo na rezultatu 0-0. I onda smo tu kasnije malo i pali. Stisli su nas. Jedna greška u obrani, dobili smo gol, 3 boda su otišla na njihovu stranu. To mi je onako ostalo baš žal za tim. Trener Josip Mikajević na popisu ima 25 igrača, od kojih ih je 14 iz Stupničkih kuta, a 11 su iz okolnih mjesta. On je ove jeseni koristio 20 igrača, među kojima najviše nastupa imaju Daniel Štimac, David Mikajević, Josip Mršić, Antonio Drglin i Ivan Dikanović, koji je ujedno sa 6 golova najbolji klubski strijelac. Mnogi treneri i poznavatelji nogometa u skupini C 2. županijske lige ističu Tonija Kajdera, koji je prvo ime graničara iz Stupničkih kuta. Imamo Kajdera po procjenama delegata i službenih osoba, imamo najbolji, a nemojte da bude reklama da nam nekoga uzme. Imamo Kajdera koji je najbolji igrač lige već 2 godine i koji će stasati u pravog igrača. Ja vam kažem da obećavam da će to biti, da će ga gledati i drugi klubovi, jel? Nogometaši graničara imaju 7 pobjeda, od kojih su 2 izborene na gostovanjima u Zbjegu i Gromačniku, dok od svih 5 domaćih utakmica imaju sve pobjede, uz gol razliku 14-3. Među utakmicama koje su ove jeseni igrali u Stupničkim kutima, najviše su se mučili protiv Slavonca i Slavonskog Kobaša, kojeg su dobili s 2-1. Gdje smo odigrali onako loše, to je recimo Kobaš ovdje. Uzeli smo bodove, oni su iz zaleđa zabili gol, njihova greška, nažalost. Mi smo zabili 2 euro gola, stvarno. Igrali smo, ajmo reći, loše. Nismo mogli doći do gola, oni su stalno stiskali, stalno su bili bolji. Stvarno bila utakmica, mislim, vrhunska i za igrati. Baš onako borbena, za publiku je vjerojatno bila odlična. U Stupničkim kutima imaju posebne gledatelje koji su veliki ljubitelji nogometa i koji prate klub kako na domaćem terenu, a tako i u gostima. Pogotovo do izražaja dolaze susreti s klubovima koji su iz susjednih mjesta ili s područja općine Bebrina. Ja sam od kraja godine uplatio na račun kluba, na žiro račun, sredstva od ulaznica da možemo do proljeća preživjeti, da kako sa tim novcem za struju, vodu, internet. A gledatelje imamo vrhunske, ih posebno moram pohvaliti domaće, a mi kad u goste idemo, onda vam u selu ostanu ovdje samo žene i djeca i majstor koji popravlja motorne pile. Nakon što su svi amaterski klubovi dobili dozvolu za nastavkom treninga, tako će tijekom veljače i nogometaši graničara krenuti sa zimskim pripremama, dok bi uskoro trebala stići i dozvola za igranjem prvenstva.